sage o kraljevstvu I borbama za prijestolje. Pripremite se, snimat ćemo tišinu, molim. I dok turisti tek uz kraća zaustavljanja šeću zidinama, okruženi mnogobrojnim statistima I glumcima, filmsko snimanje na vrhu Minčete drži se u strogoj tajnosti. Dubrovnik smo izabrali zato što se radnja Igara prijestolja događa na mjestu koje se zove King's Landing, a to je srednjovjekovni grad podignut iznad važne luke, koju okružuju obrambeni zidovi. Tražili smo ga u Španjolskoj, Italiji, Francuskoj, Malti I Maroku, dok nismo shvatili da je upravo Dubrovnik ono što nam treba. Snimat će 4 tjedna, na zidinama, dubrovačkim tvrđavama I na Lokrumu. Glavni glumci već pristižu u grad, no za njih je to King's Landing, krvavo I nasilno kraljevstvo u kojem je život jeftin I uistinu se treba boriti za preživljavanje. Glumim vođu zlatnih plaštova. To je nešto kao policija King's Landinga. Upravo snimamo potiru oko grada. Ova šminka pokazuje da su me poprilično pretukli kako bi iz mene izvukli informacije. Uz glavne glumce na snimanju je I 400 statista I mnogi su Dubrovčani dobili priliku sudjelovati u ovoj vrhunskoj produkciji, a među statistima je I jedan veliki ljubitelj ovog serijala. Cijeli dan trčimo u zaskale, ne zaskale, ovamo stvarno, ono, ja mislim da sam jedno pelitara znao izbacija sebe, ali super. Super će biti ako se filmska ekipa HBO-a vrati I do godine, jer serijal planiraju nastaviti, a Dubrovnik je već izabran za King's Landing, glavni grad 7 kraljevstava. Dok HBO tek snima, igra...